Povijest Anunnakija. Anunnaki su jedno od najfascinantnijih i najmističnijih božanstava drevne Mezopotamije, koja se spominju u sumerskoj, akadijskoj, asirskoj i babilonskoj kulturi. Ime Anunnaki često se prevodi kao oni koji su došli s neba na zemlju. Proučavanje Anunnakija pokriva tisuće godina i prepliče se s mnogim aspektima drevne povijesti, religije i mitologije. Podrijetlo Anunnakija Anunnaki se prvi put spominju u sumerskim tekstovima, najstarijim poznatim pisanim dokumentima koji datiraju iz ranog 3. tisućljeća prije Krista. Sumerska civilizacija, smještena u južnoj Mezopotamiji, današnji Irak, bila je jedna od najranijih ljudskih civilizacija i često se smatra kolijevkom urbanog života. Sumerska mitologija je bogata pričama o bogovima i herojima, a Anunnaki igraju središnju ulogu u mnogim od tih priča. Prema sumerskoj mitologiji, Anunnaki su bili bogovi koji su došli na zemlju s neba. Bili su povezani s planetom Nibiru ili Marduk u babilonskoj tradiciji, koja se navodno kreće u izduženoj orbiti oko Sunca. Sumerski tekstovi opisuju kako su Anunnaki stvorili ljude kao radnu snagu za rudarenje zlata i drugih dragocjenih resursa. Prema tim pričama, Anunnaki su bili odgovorni za napredak ljudske civilizacije, uključujući izgradnju gradova, uvođenje pisma i razvoj poljoprivrede. Hijerarhija i struktura Anunnaki su činili panteon bogova s hijerarhijskom strukturom. Na čelu panteona bio je Anu, bog neba i vrhovni bog. Njegova dva najvažnija sina bili su Enlil i Enki. Enlil je bio bog zraka, vjetra i oluja te gospodar zemlje, dok je Enki, bog vode i mudrosti, bio odgovoran za stvaranje čovjeka. Drugi značajni Anunnaki bogovi uključuju Inanna Ištar, boginja ljubavi, rata i plodnosti. Ona je jedna od najvažnijih boginja u mezopotamskoj mitologiji i igra ključnu ulogu u mnogim mitovima, uključujući njezin silazak u podzemni svijet i borbu za moć. Ninhursag, božica majčinstva i plodnosti. Njen lik često je povezan s plodnošću zemlje i žena. Nana, sin, bog mjeseca. Njegov kult bio je vrlo važan, osobito u gradu Ur. Utu, Šamaš, bog sunca i pravde. Smatra se zaštitnikom pravde i zakona, a njegov kult bio je raširen diljem Mezopotamije. Mitovi i legende, prvi ep o Gilgamešu. U ovom epskom dijelu, jednom od najstarijih literarnih dijela na svijetu, spominje se nekoliko Anunnakija. Gilgameš, kralj Uruka, traži besmrtnost nakon smrti svog prijatelja Enkidua. Tijekom svog putovanja susreće bogove i boginje, uključujući Šamaša i Ištar. Ovaj ep istražuje teme poput života i smrti, prijateljstva i sudbine. Drug, Enuma Eliš. Babilonski ep o stvaranju koji opisuje kako je Marduk, vođa Anunnakija, stvorio svijet iz tijela poražene Tiamate, božice kaosa. Ovaj ep naglašava važnost Marduka u babilonskoj religiji i njegovu ulogu kao stvoritelja. Prema ovom mitu, Marduk je stvorio svijet kako bi bogovi imali mjesto za odmor i uživanje, a ljudi su stvoreni da služe bogovima. Treći, Atrahasis, ep koji opisuje stvaranje čovjeka i velike poplave. Prema ovom mitu, bogovi su stvorili ljude kako bi radili za njih, ali su kasnije odlučili uništiti čovječanstvo poplavom zbog njihove buke i nemira. Atrahasis, čovjek kojeg je bog Enki upozorio, preživio je poplavu gradeći arku. Ovaj mit ima sličnosti s kasnijim biblijskim pričama o Noinoj arki. Anunnaki i teorije zavjere Anunnaki su također postali predmetom brojnih teorija zavjere i spekulacija, posebno kroz rad Zekarija Sitchina, autora serije knjiga Zemaljske kronike. Sitchin je tvrdio da su Anunnaki izvanzemaljska rasa s planeta Nibiru, koja je došla na zemlju prije oko 450.000 godina. Prema njegovim teorijama, Anunnaki su genetski manipulirali ljudima kako bi stvorili radnu snagu. Sitchinove teorije uključuju ideju da se Nibiru vraća u sunčev sustav svakih 3600 godina, donoseći s njim katastrofe i promjene. Ove teorije, premda popularne u određenim krugovima,
nisu podržane mainstream znanstvenim istraživanjima ili arheološkim dokazima. Glavni problem s Sitchinovim teorijama je nedostatak dokaza i interpretacija drevnih tekstova koja nije u skladu s akademskim standardima. Unatoč tome, njegove knjige potaknule su interes za Anunnakije i povezale ih s modernim teorijama o drevnim astronautima i izvanzemaljskim posjetiteljima. Anunnaki u modernoj kulturi, mit o Anunnakima, inspirirao je mnoge suvremene knjige, filmove, TV serije i video igre. Njihov utjecaj vidljiv je u popularnoj kulturi, često prikazujući ih kao drevne astronaute ili naprednu civilizaciju koja je imala kontakt s ljudima u prošlosti. Ove interpretacije često miješaju znanstvenu fantastiku s povijesnim mitovima, stvarajući fascinantne, ali ne nužno točne narative. Neki od primjera Anunnakija u modernoj kulturi uključuju filmovi i TV serije. Anunnaki su često prikazivani u znanstveno-fantastičnim filmovima i serijama, kao što su Prometheus i Stargate. Ovi prikazi često naglašavaju ideju drevnih astronauta i izvanzemaljske intervencije u ljudsku povijest. Knjige i romani. Mnogi autori koriste mit o Anunnakima kao osnovu za svoje priče. Knjige poput The 12th Planet, Zecharia Sitchina i The Gods of Eden, Williama Bramleya, istražuju ideje o drevnim astronautima i izvanzemaljskoj manipulaciji ljudskom vrstom. Videoigre. Videoigre poput Assassin's Creed i Mass Effect također koriste elemente mitologije Anunnakija, često ih prikazujući kao drevne bogove ili izvanzemaljske entitete koji su imali utjecaj na ljudsku povijest. Zaključak: povijest Anunnakija prepletena je s najranijim zapisima ljudske civilizacije, a njihov mit ostaje duboko ukorijenjen u našoj kolektivnoj svijesti. Bez obzira na to jesu li Anunnaki stvarno postojali ili su plod bogate mašte drevnih naroda, njihova priča nastavlja intrigirati i inspirirati ljude diljem svijeta. Kroz mješavinu arheoloških dokaza, mitologije i suvremenih interpretacija, Anunnaki ostaju jedan od najfascinantnijih aspekata drevne povijesti. Njihova uloga u mitovima o stvaranju, njihov utjecaj na razvoj ljudske civilizacije i njihova prisutnost u modernoj kulturi pokazuju koliko su Anunnaki duboko ukorijenjeni u ljudskoj mašti i povijesti. Bez obzira na to što su stvarni dokazi o njihovom postojanju oskudni, mit o Anunnakima nastavlja živjeti i razvijati se, potičući nas da razmišljamo o našoj prošlosti, sadašnjosti i budućnosti.